Koliko energije koristi mozak? Ljudski mozak koristi 200 do 400 kilokalorija dnevno, što je jednako između 10 i 25 vati snage. Radi usporedbe, to je oko 10 do 25 posto snage potrebne za pokretanje žarulje od 100 vata. Redovito računalo koje izvodi istu količinu izračuna na isti način kao i mozak trajalo bi više od 40 milijuna puta više energije koju koristi mozak. Više činjenica o ljudskom mozgu. Mozak može izvesti oko 10-16 sinapsnih operacija u sekundi koristeći samo tih 10 do 25 vati snage. Najučinkoviti superkomputer od 500 najboljih računalnih sustava na svijetu od 2011. godine mogao bi iznositi samo oko 2000 milijuna operacija s pomičnim zarezom u sekundi, MFLP, po vatu. To znači da bi superačunalo moralo upotrijebiti 500.000 puta veću energiju koju mozak koristi za izvođenje. Na isti način 10-vatni broj bi mogao biti izvor mita da ljudi koriste samo 10% mozga. Zapravo, gotovo svi dijelovi ljudskog mozga djeluju do određenog stupnja u svakom trenutku. Mozak ima više od 1000 trilijuna sinaptičkih veza najnaprednija računala od 2011. godine imala su samo oko milijun silicijskih neurona.